Dobar dan i dobrodošli u moju kuhinju. Danas ćemo pripremiti pitu sa tikvicama od gotovih jufki. Ukusan i brz ručak. Pripremili smo pakovanje jufke, tikvice, malo sira i pavlake, jaja, ulje i sol. Pratite postupak pripreme. Mlade tikvice oguliti i narendati. U tikvice dodati 1 kašiku soli. Dodati 200 g sira za pitu, 3 kašike pavlake. Dodati i 2 jaja i sve dobro promiješati da se smjesa sjedini. Dobili smo smjesu za filovanje. Ovo će biti ukusna i sočna pita. Pripremiti tepsiju za pečenje i premazati sa malo ulja. Slijedi filovanje jufki. Redati 3 lista jufki. Svaki list premazati sa malo ulja. Umjesto ulja kao zamjenu možete koristiti rastopljeni maslac. Preko cijelog trećeg lista rasporediti fil. Nakon što smo rasporedili fil, sada jufku saviti u rolat. Tako ćemo uraditi i sa ostatkom jufke. Sve na isti način. Pokazat ćemo ponovo ukoliko ste se tek uključili. Redati 3 lista jufke. Svaki list premazati sa malo ulja. Na treći list rasporediti smjesu sa filom. Nakon toga saviti u rolat. Veoma jednostavno dobijemo ukusnu pitu. Na kraju pitu premazati sa malo ulja. Izrezati na kockice i spremna je za pečenje. Rernu smo zagrijali na 180 stepeni. Pečemo oko 40 minuta. Provjerite, sve zavisi od vaše rerne. Sad uživajte i prijatno!